50 grama zobenih pahuljica prelijte sa prokuhalom vodom. Ovdje imam 100 ml prokuhali vode. Malo promiješajte i ostavite da nabubri. U drugu zdjelu ću dodati 300 grama crnog pšeničnog brašna, 1 kašikicu soli, 7 grama suhog kvasca, otprilike oko 30 grama sjemenki raznih možete dodati. Ja ću dodati malo susana, malo čija sjemenki i malo lana, otprilike po 1 kašiku. To ću sve malo promiješati. Zobene su nam već malo odstojale, sada ćemo i njih dodati unutra. I dodajte 1 kašiku meda. – 150 ml mlake vode dodajte malo po malo i zamijeste tijesto. Ovo nije potrebno da rukom mijesite, dovoljno je samo kašikom da dobro izmiješate sve sastojke. Kada sam sve dobro izmiješala, u tepsiju od 18 cm ću namazati sa malo maslaca. Posut ću sa zobenim pahuljicama i tijesto ću prebaciti u tepsiju. Malo ću tijesto oblikovati. I preko ću ga posuti također sa zobenim pahuljicama. Sada ću ga prekriti sa folijom i ostaviti da nadolazi 35 minuta. I evo, nakon 35 minuta hljebčić je nadošao. Ubacujem ga sad na 180 stepeni, otprilike 40 minuta. Rernu sam prethodno zagrijala. I evo, moj se hljeb ispekao. U međuvremenu sam malo i ohladio. Evo, mekan je baš. Da vidimo kakav je iznutra. I ovako dok je još hljeb topao, namazati ga sa pavlakom i uživati.